Ja ne znam ko bi ovdje od nas nazočnih komentirao nešto previše kad je u pitanju predsjednik Milanović, kad je u pitanju njegov stav i kad su u pitanju poruke koje on šalje. To je njegovo pravo. I on je izjavio da neće izaći na izbore, navodno, i to sam čuo. Ništa novo, nije ne došao na konstituiranje sjednice prve sabora, nije on puno toga napravio što je napravio, zato što se ponaša isto kao i platforma Može. Oni viču, grad je naš. Ok, ali su građani moji. Tako se ponaša gospodin Milanović. On smatra da je država njegova, a državljene ko šiša. E pa, vidjet ćemo u nedjelju tko je čiji, i dakle 30. svibnja, i tko kome skrbi. Najveće bogatstvo grada Zagreba su njegovi ljudi, a to su pametni i dragi ljudi koji će znati procijeniti što se tu uistinu događa.